Vrlo često nailazim na skrivene ljepote koje pokušavam predstaviti kroz video ili fotografiju. U Markećanu sam pronašao ne samo to, već i skupinu vizionara koji žele svoj kraj učiniti još ljepšim, te očuvati kulturnu, etnološku i povijesnu baštinu. Udruga građana Margareta osnovana je 2006. godine s inicijativom građana ovog mjesta da stvore nekakvu organizaciju, mjesto na kojem će se družiti kako bi radili na ostvarenju svojih ciljeva. Glavni ciljevi udruge vide se kroz sekcije kojima ona djeluje. Glavna sekcija je sekcija za kulturu, zatim za ruralni razvoj, za sport i rekreaciju, za ekologiju te za stare zanate i suvenire. Glavni rezultati udruge, rezultati kojima se najviše dičimo, jeste ova vodenica u kojoj stojimo i margete koje ćemo ove godine organizirati već 11. Sukladno početnoj ideji naših osnivača da udruga djeluje u smjeru očuvanja tradicije, došlo je do ideje da se na mjestu gdje je nekada bilo smetlište deponij močvara uredi park u kojem će biti mali etnocentar. Etnocentar je pokrenut izgradnjom ove vodenice kratko nakon službenog osnivanja udruge, znači negdje krajem 2006. i 2007. godine, isključivo volonterskim radom naših građana. Etnografska zbirka koju čuva ova vodenica prikupljena je najvećim dijelom od građana naše udruge, znači tu u mjestu u Markećanu i okolnim zaseocima. Naša zbirka se povećava iz godine u godinu, budući da ljudi su nekako skloni riješiti se takvih nepotrebnih predmeta iz svojih domova, pa apeliramo uvijek na to da se to ne baca, nego da se donira nama, da se smjesti tu u vodenicu, da znatiželjnici mogu uvijek vidjeti kakvi su to predmeti nekad bili u svakodnevnoj uporabi u našem kraju. Vodenica je ranim danom zatvorena, međutim, kada god postoji takav interes, kad se neko javi ovdje, može nas uvijek kontaktirati, ljudi su tu blizu, bilo ko može doći u svakom trenutku otvoriti vodenicu. Naravno, možemo se dogovoriti i unaprijed, pa pričekati ovdje kada nam dolaze organizirane grupe. Na inicijativu gospodina Zvonka Brežnjaka, koji je oduvijek bio oduševljen poviješću ovog našeg kraja, odlučili smo na ulazu u Markećan postaviti tablu Dolina Vitezova, koja je simbol i svjedok naše povijesne povezanosti sa Vitezovima i Banovcima, koji su stoljećima vladali ovom dolinom. U skladu s našim ciljem da proširimo naš mini etnocentar ovdje uz vodenicu, otkupili smo od privatnog vlasnika kovačnicu, koju ćemo nadograditi ovdje uz vodenicu i u kojoj će biti demonstriran stari kovački zanat. Naša najznačajnija manifestacija koju organiziramo svakog ljeta je Margetje. Ove godine održat će se od 13. do 16.7. Želimo pozvati sve znatiželjnike da nam se priključe. Program će biti bogat tradicijskim zanatima, bit će tu i vitezovi i bogat folklorni program.